Milivoj Lulek ovdje zove iz Zagreba iz udruge Brza nožu. Da. Zovem u vezi svinjokolje. Da. Nekad je svinjokolje uvijek bila na onaj dan Republike, dan 29.11. jer tako? Da. Bio je neradni dan. Da. I zato su se onda ljudi taj dan su klali. Da, da, da. E, a sad imamo ovaj dan neovisnosti. Da. Koji je ipak malo pre rano, 8.10. Ne može se još klati, jer tako? Ne može, ne može, da. E, pa mi imamo onda ovako, imamo dva prijedloga. Ili da se taj dan neovisnosti prebaci na onaj bivši dana Republike, 29.11. Da. Pa da se može opet biti neradni dan, da se može imati svinjokolja. Ili da ostane 8.10. dan neovisnosti, a da se na onaj dan 29.11. napravi jedan neradni dan da ljudi mogu klati. Pa tako nešto, da. Ili što kažete da se ovo prebaci. Ne vidim zašto ne moglo prebaciti ono. Pa to je moja i prva ideja, jer tako? Da. Znači, isti praznik, samo drugi datum. Da. Na 29.11. Da, da. Ovo je prerano, ako bi se stavilo na ovo, nemoguće. To je još, se ne zna kako će biti 10. mjesec, može biti još i topao i svašta.